Stjepan Radić bio je u prvoj polovici 20. stoljeća jedan od vodećih hrvatskih političara. Bio je i književnik, prevoditelj i publicist, te osnivač i prvi predsjednik Hrvatske seljačke stranke. Rođen je u selu Trebarjevu pokraj Save kod Siska u lipnju 1871. godine. Od rođenja je bio kratkovidan i tjelesno slabiji od vršnjaka, pa se isticao u učenju. Kažu da je pročitao sve knjige iz školske i učiteljeve biblioteke. Ljeti je, tijekom školskih praznika, putovao Hrvatskom i vodio dnevnik u koji je bilježio zapažanja o običajima iz narodnog života. Upisao je studij prava i kao student je sudjelovao u prosvjedima 1895. u kojima je bila zapaljena mađarska zastava, pa je nakon odslužene kazne studij morao nastaviti u Pragu. Nakon povratka u Zagreb uključio se u politički život. Smatrao je da snaga Hrvatske leži u seljaštvu koje treba okupiti i politički osvijestiti, pa je u skladu s tim utemeljio Hrvatsku pučku seljačku stranku. Objavio je desetak znanstvenih, popularnih i stručnih knjiga, zbog čega ga neki smatraju i prvim hrvatskim politologom. Nakon osnutka Kraljevine SHS zauzimao se za što bolji položaj Hrvata u njoj. Budući da je to bilo suprotno centralističkoj politici Beograda, često je bio zatvaran. Potkraj 1927. godine, zajedno s dotadašnjim političkim protivnikom Svetozarom Pribičevićem, stvorio je novu političku snagu u Hrvatskoj, Seljačko-demokratsku koaliciju. Svojom su zadaćom smatrali izjednačavanje poreznih opterećenja na cijelom području tadašnje države, a razotkrivanjem financijskih prijevara ljudi iz režima stvorili su mnoge protivnike. Rezultat su bili pucnji u zastupnike Hrvatske seljačke stranke u Narodnoj skupštini u Beogradu. Tada su ubijeni Pavle Radić i Đuro Basariček, a Stjepan Radić je uz Ivana Pernara i Ivana Granđu bio teško ranjen. Umro je 8. kolovoza 1928. 79 godina poslije, 2007. Zagrepčani su mu se odužili spomenikom na uglu Petrinjske i Jurišićeve ulice. Skulptura, djelo akademskog kipara Zorana Jurića, visoka je 3,5 metra i teška tonu. Prikazuje lik Radića u njemu karakterističnom govorničkom stavu s pogledom na njegovu knjižaru u Jurišićevoj 1.